svaki dan sa ovakvom vladom je zapravo korak unazad. Idu izbori, Domovinski pokret je spreman za izbore, nudimo ono što HDZ nikad ne može ponuditi hrvatskom narodu, a to je poštenje, čestitost, ljubav prema svojoj domovini, bez korupcije, bez krađe, bez gledanja sebe, nego gledat hrvatski narod, a pogotovo naše mlade i naše umirovljenike. To su dvije skupine koje su najugroženije. Sve je ukazivalo da će izbori biti sada. Ništa nas to nije iznenadilo, mi smo to znali. Čim je donesen zakon o koeficijentima, mi smo znali da će izbori biti kraj četvrti, početak petog mjeseca. Samo Andrej Plenković i njegovi ministri se grdo prevarili. Ako oni misle da su naše medicinske sestre, naši doktori, naši učitelji, naši profesori, naši vojnici, naši policajci, da su oni idioti i da će nasjest na nešto što će mu neko dati povećanje plaće od 80 eura ili 100 eura, da će zaokružiti koruptivni HDZ koji je pokazao da mu milijarda kuna ništa ne znači. Znamo o slučaju INA da su zabračili milijarde kuna, da ni danas ne znamo što je s tim, jel ta milijarda kuna vraćena u državni proračun, jel su procesuirani ti koji su krali, apsolutno ispod radara ostaje. Ako oni misle da će prevariti hrvatskog radnika pošteno koji radi za svoju plaću, što će mu dati neku mrvicu, grdo su se prevarili. Grdo su se prevarili. Taj radnik, ta medicinska sestra koja radi 12 sati od 7 ujutro do 7 navečer ili noćne smjene od 7 navečer do 7 ujutro, ona je krvavo zaradila svoju plaću. Nije njoj Andrej Plenković apsolutno ništa dao, niti ova hrvatska vlada. Ako je Andrej Plenković ili njegovi ministri, ako su ikom išta dali iz svog džepa, evo, slobodno ih ja pozivam za ovu govornicu, nek dođu i nek kažu koliko su ljudi pomogli osobno iz svog džepa, od svoje plaće, nek dođu i nek kažu tu, a staću ja pored njih, ne volim se hvaliti, niti ću govoriti, ali ako je neko spreman od tih velikih domoljuba, velikih Hrvata, ako je neko spreman stati ovdje pored mene, ne kaže što je u ove 4 godine iz svog džepa uzeo i dao nekome, a ja ću stati pored njega i ja ću reći što sam ja napravio ove 4 godine. A imam 100 puta manje od njih i ne treba mi više. Što će mi? Šta će mi 5 stanova, 5 vikendica, 5 automobila, što će meni to? Nikad mi nije to trebalo, nikad nisam gledao materijalno i nikad neću gledati materijalno. Ne može me promijeniti niko i neće me kupiti niko. Ovo što su oni zamislili i jučer se razotkrili, meni je to izuzetno drago. Izjava Tome Medveda, potpredsjednika vlade, potpredsjednika HDZ-a, velikog domoljuba, koji je jučer rekao mi idemo sa svojim koalicijskim partnerima. Tomu Medvedu sretno ti sa SDSS-om, sa Vojislavom Stanimirovićem, s Draganom Jeckom, Milodom Pupovcem i ostalo. U hrvatskom ustavu stoji da se 8 manjina bira u Hrvatski sabor. Po nama iz Domovinskog pokreta to je totalno nepravedno. To je totalno nepravedno. Kad bi bili u poziciji, kad bi imali 101 ruku, to bi promijenilo. Zašto bi Furio Radin ili bilo koja druga nacionalna manjina sa 800 glasova ušao u Hrvatski sabor i odlučivao u milijardima? Zašto? Zašto su? U kojoj to europskoj državi ima takav model? Ali, kad je to već ustav, dok ne budemo imali prigode to promijeniti, recite mi u kojem zakonu stoji to što komunicira Andrej Plenković juče, Tomo Medved juče i Bačić danas na jednoj televizijskoj kući u jutarnjem programu. Da manjine moraju biti u vladi. U kojem to zakonu piše? U kojem zakonu piše, je li u ustavu piše, je li u zakonu piše da SDSS mora sudjelovati u vladi? Mi mislimo da ne smije i ne treba sudjelovati u vladi. Nacionalne manjine se trebaju financirati svoja kulturno-umjetnička društva, svoje neka događanja, neka svoja obilježja, nebitno je da to mađarska nacionalna manjina, ili to češka nacionalna manjina, albanska nacionalna manjina ili srpska nacionalna manjina. Ali to je to. A da oni odlučuju ko će biti premijer ove države, da oni odlučuju koje ćemo mi avione kupiti i braniti ovu
zapravo svoj zračni prostor, da oni odlučuju hoćemo uvesti vojni rok ili neće. Ja mislim da to nacionalne manjine nigdje u svijetu ne služe za to, nego samo u Hrvatskoj, zahvaljujući HDZ-u, ali i SDP-u.